Osnutka HDSSB je trn u oku HDZ-u, a od kada je nezavisna lista Branimira Glavaša, utemeljitelja HDSSB-a, na izborima 2005. godine potukla HDZ, bivši premijer Ivo Sanader krenuo je u politički progon Glavaša i uništenje HDSSB-a, kazao je predsjednik HDSSB-a Vladimir Šišljagić, dodavši kako je Sanader u to vrijeme u maniri država to sam ja odlučivao ljudskim sudbinama i koristio se polugama institucija vlasti. Kao načelnika osječke policije postavio je Vladimira Fabera s jednim jedinim zadatkom, eliminirati Glavaša, lažno ga optužiti i smjestiti na dugogodišnju robiju. Faber je pritiscima i ucjenama započeo prikupljati lažne dokaze i iskaze osoba kojima je za protuuslugu obećana nagrada, kazao je Šišljagić, naglasivši da se među takvim lažnim svjedocima koji su bili u sukobu sa zakonom nalazi i svjedok 06. Podsjećam, državni odvjetnik Mladen Bajić nikada nije podnio kaznenu prijavu protiv Branimira Glavaša, koji je od početka tvrdio da je zaštićeni svjedok 06 u predmetu protiv njega Ivica Zbožil, bivši direktor Osječkog Volta. A onda taj isti Ivica Zbožil, za kojeg se tvrdi da je kao zaštićeni svjedok 06 svjedočio protiv Branimira Glavaša, biva nakon 10-godišnjeg sudskog spora od strane Vrhovnog suda oslobođen krivnje od optužbi za pokušaj zloporabe položaja i ovlasti i namjere da sebi i svom poslovnom partneru u svojstvu direktora Olta protuzakonito pribavi 3 milijuna kuna. I to unatoč tome što je Zbožil priznao da je ugovorio kupnju strojeva za Olt 3 milijuna kuna veću od stvarne cijene, dodao je Šišljagić. Sanader je u austrijskom zatvoru, no njegova ekipa još uvijek je na djelu, a politički poslušnici i sljedbenici današnje vlasti od kaznenog su progona zaštićeni kao lički medvjedi, kazao je Šišljagić, dodavši da i danas lopovi i kriminalci zadovoljno trljaju ruke, a nevini završavaju u zatvorima. Govoreći o konkretnom slučaju, Zbožil Dinko Burić istaknuo je pa kako je 1998. godine protiv njega podignuta optužnica i Županijski sud u prvom stupnju donio osuđujuću presudu koja je bila na snazi dok je tekao žalbeni postupak. Podsjetio je kako se Zbožil u lipnju 2005. godine ponudio Sanaderu za lažno svjedočenje, a nedugo nakon uhljebljen je u tvrtki Dalekovod. Krajem srpnja i početkom kolovoza 2005. godine, dakle u vrijeme kad je počela montaža političkog procesa Branimiru Glavašu, pod svoje Ivicu Zbožila uzima Vladimir Faber na redovito brifiranje kako bi ga pripremio za lažno svjedočenje u budućem procesu protiv Branimira Glavaša. Brifiranje na radnim ručkovima i na tajnim sastancima trajalo je sve do proljeća 2006. godine, točnije do 22. ožujka 2006. godine, kada je Zbožil kao navodni zaštićeni svjedok 06 dao prvi lažni iskaz protiv Branimira Glavaša u Zagrebu i to pred istražnim sucem Zdenkom Posavcem. Bilo je to vrijeme, u stvari još dok se službeno nije ni vodila policijska istraga protiv Glavaša, već je u to vrijeme još trajalo pakiranje kaznene prijave preko Vladimira Fabera. U travnju 2006. godine, kada je podignuta optužnica protiv Branimira Glavaša, brifiranje Ivice Zbožila preuzima DORH, te drugi lažni iskaz daje na zatvorenoj sjednici 16. prosinca 2008. godine pred sucem Horvatovićem. Objasnio je Burić te istaknuo kako 10 dana prije prvostupanske presude Branimiru Glavašu, odnosno 29. travnja 2009. Vrhovni sud ukida prvostupansku presudu protiv Ivice Zbožila, a nakon toga donosi i presudu kojom ga se oslobađa. Tako je Zbožil, zaključuje Burić, Burić kao lažni svjedok sudjelovao u montiranju političke presude protiv Branimira Glavaša, koja je temelj za daljne progone hrvatskih branitelja te opasnost i za hrvatsku državu. Ovo su presude ne Branimiru Glavašu i osječkim braniteljima, ovo su presude koje su direktna, ovo su dokumenti hrvatskog pravosuđa, koji su direktna prijetnja hrvatskoj državi. Ovo su dokumenti u kojima hrvatsko pravosuđe, vrši reviziju nastanka Hrvatske države i reviziju Domovinskog rata. Ove presude Branimiru Glavašu, za koje mi od početka tvrdimo da ih ne priznajemo i nećemo ih nikada priznati, niti ih itko u Hrvatskoj državi smije priznati, su opasnost za temelje, ustavnopravne temelje nastanka samostalne i neovisne Hrvatske države. Uz ostalo, istaknuo je kako se u presudama hrvatskog pravosuđa negira postojanje agresije Srbije, Crne Gore i JNA na Hrvatsku, kako se Domovinski rat ne tretira kao međunarodni oružani sukob u kojem se Hrvatska branila od agresije, već kao građanski rat.
da je kriva za početak rata stvaranje paravojnih formacija od strane HDZ-a, da Hrvatska nije imala pravo na legitimne oružane snage i da se ratna zbivanja do 8. listopada 1991. ne smatraju obranom Hrvatske od agresije, već oružanom pobunom paravojnih hrvatskih formacija protiv ustavno-pravnog poretka SFRJ. Burić je istaknuo i kako su suci koji su sudjelovali u donošenju takve presude protiv Glavaša počinili kazneno djelo ugrožavanja državne neovisnosti. I mi najozbiljnije razmišljamo da protiv svih sudaca koji su sudjelovali u donošenju presude protiv Branimira Glavaša podignemo i kaznenu prijavu za ugrožavanje državne neovisnosti.